Što se tiče oklanja grafita, imali smo 4 neuspjela natječaja javne nabave zbog toga što svaki puta firme na kraju ponude ponudu koja je veća od cijene koja je zadana natječajem i svaki puta kad mi dignemo tu cijenu, oni opet ponude još veću na kraju ponudu. Međutim, ako mi pitate šta je stvarni razlog, vjerujem da je manjak građevinske operative glavni razlog, koja se primarno bavi obnovom postpotresnom, što javnih zgrada, što privatnih višestambenih zgrada. A znate i sami da se građevinska operativa, kao i sve druge firme, bave, muče sa nedostatkom radne snage. I vjerujem da je to glavni razlog, do te mjere da evo, mi sad idemo u 5. natječaj za uklanjanje grafita, koji će biti gotov u ponedjeljak. Nadamo se da ćemo dobiti ponude koje će biti valjane. Međutim, do te mjere smo sad već s ovom situacijom koja je stvarno izvanredna, na neki način nezadovoljni, da smo krenuli već i u gledanje internih kapaciteta Zagrebačkog holdinga i zapošljavanja ljudi tamo da se oni počnu baviti s tim poslom. Jer je nevjerojatno da evo, 4 natječaja javne nabave privatne firme na kraju nisu dostavili valjanu ponudu.